Iako je nastala već davne, 1983. godine, pjesma Volim te budalo mala do danas je ostala rado pjevani hit, a sinoć ga je čula i osječka publika. Volim te budalo mala, kad bi samo znala, nije ovo igra šala. Volim te budalo mala, volim te budalo mala, kad bi samo znala, nije ovo igra šala. Volim te budalo mala. Pročitao sam, bilo je pre nekih nekoliko mjeseci negdje da je uvrštena u nekih 20 tih, nazovimo, pop klasika. Pa tamo, to je, spada. I to je divno jedno saznanje, pjesma koja se i dan danas vrti, ljude asocira na neke lijepe dane. Često puta me zaustavljaju na ulici i kaže, znate vi da sam ja upoznao svoju suprugu tada i tada uz tu pjesmu. Dakle, ima divnih dogodošnjina, vjerojatno imaju svi pjevači, naravno. No, s obzirom da ja nisam pjevač, nego sam više glumac, a volim pjevati, onda mi je to drago čuti. A plovili su sinoć dravskim valovima još neki stari hitovi poznatih izvođača poput Ibrice Jusića, Kemala Montena, Massima, Arsena Dedića i brojnih drugih. Volim te uvijek i kad se budiš i kad na licu šminke nemaš i kad si ljuta i kad se čudiš i kad bez mene na ples se spremaš. Uvijek te volim, hoću da znaš, volim te ne znam kako da odolim, u svakom slučaju te volim, u svakom slučaju te volim. I kada bore imaš na licu, volim te kad si divlja i sretna, i kad u ruci držiš pticu, i kad ništa nećeš da mi daš. Volim te ne znam kako da odolim, u svakom slučaju te volim. U svakom slučaju te volim. Odabir moj nekih pop pjesama iz perioda bogme od 60. godina do današnjih dana, koji su bili hitovi, koje ne čujemo, koje smo slušali prije i bilo je tu i ne znam koji put radimo i sa stranim popularnim pjesmama i sa domaćim i tako dalje, ali bilo je tu pjesama koje jednostavno rijetko čujete. Prije su se slušali preko radio Luksemburga, onako po vezi da uopće čujete neki hit. To sam ja nekako iskopao, napravio obrade, radim čak dvije vrste. Jedan koncert radim sa Klapom dalmatinskom, a jedan koncert radim sa sa gitaristom, jednom violinistom, harmonikom, vokalom i tako na jedan drugi organski način. Ipak publika je čekala, kako se to kaže, onu najskuplju i dočekala. Zagrljeni, zagrljeni, kamen gori, vase pjeni, govorili nismo ništa, zagrljeni, zagrljeni. Kamen gori, vase pjeni, govorili nismo ništa, zagrljeni, zagrljeni. Lasićev koncert održan je u sklopu Osječkog ljeta kulture koji se nastavlja u četvrtak projekcijom francuskog filma Jadnici na krovnoj terasi kulturnog centra u 20 sati.